Ja imam fobiju. Od jednog pitanja. Košmarnog pitanja koje može doslovce iskočiti iz svakog ugla. Ono može biti skriveno u bezubim ustima susjeda ili ga može promrmljati, a neki tamo prodavač novina. A čak je i svaki telefonski poziv ispunjen baš tim pitanjem: kako si? Zbog tog kako si, ja sam prestao izlaziti. Nisam se javljao na telefon, a mijenjao sam mjesta na kojima kupujem kako ne bih započinjao ta svakodnevna trivijalna poznanstva. Razbio sam glavu kovanjem zaštitnih odgovora, ma trebao mi je i Ahilov štit da me zaštite od svih tih gluposti. Mislim, kako naći takav odgovor koji neće umnožavati nedarovitost, ma koji neće jednostavno skliznuti u klišeju. Odgovor koji te ne tjera koristiti gotove fraze, odgovor koji ne laže, ali ne otkriva stvari koje ne želiš otkriti. Odgovor koji ne podrazumijeva početak onog dugog i besmislenog razgovora. Nije mi samo jasno kojega je to tradicija etikete pripremala i kako se kroz stoljeća provlačilo to licemjerno pitanje. Kako si? Ma to vam je pitanje. That is the question. Ma čak i ono uzvišeno biti ili ne biti, to be or not to be. Ma zamijenjeno je tim ništavnim pitanjem. I eto ti dokaza pada. I kako si, i kako si, i kako si, i kako si? I kako se odgovara na to pitanje? Pa evo, ja ne znam, ali recite vi meni kako se odgovara na to pitanje. Da, moram priznati, Englezi su mu jedini doskočili. Jer su ga pretvorili u poznato. Izvadili mu kosti i oduzeli tu upitnu žalbu. Kako si? Otvorenog odgovora na to pitanje nema. Nema. A mogućih odgovora se gnušam. A gnušam ih se iz razloga jer ne želim biti toliko predvidljiv i odvraćati. A joj, hvala vam, dobro sam. Ili, evo, živi smo. Ili, držim se. I eto, ne znam kako sam. Ne mogu biti kategoričan, razumijete li? A da bih vam adekvatno odgovorio, morao bih provesti noći, mjesecema, godine. Pročitati te silne babilonske kule knjiga i pisati, ma odgovor je čitav roman. Kako sam? Nisam. I točka.